puno. Ovo je bio Gostov Kijev, a sada slijedi jedna nova kompozicija za koju još nemam naziv. A za to vrijeme molit ću mojeg tehničara Roberta da malo dođe, moram ga nešto pitat. Jedan aplauz za njega, inače moj učenik i dobar student. Prvo ću biti isti. Robi će mi dodavao gitare danas, bez njega bi to bilo malo teško izvedivo, ali evo, slijedi sljedeća kompozicija i još nemam naziv za nju. To što nemam još naziv nije ništa čudno, jer nama glazbenicima je puno lakše napraviti stvari, pa onda dati naziv pjesama. Nekad se desi inspiracija, nekad ne. Ovo mi je samo došla ideja, ono, baš kad sam spremao ovaj koncert u HKD, jednostavno sam vježbao prošla dva tjedna ko manijak i došla mi ideja, nastala ova kompozicija. Pa evo, poslušajte ju. Hvala još jednom.